Ajmo sad preći na jednu temu koja baš mene maso mm -hmm. intrigira. Astralozi i ovako spiritualni kanali, mediji, najavljuju kao nekakav uh, event, black swan event mm -hmm. koji bi se treba dogoditi. Evo zapisala sam između 11. i 9. Mm -hmm. Vrlo interesantan mm -hmm. datum, znamo što se tada dogodilo. I prvi desetog. Što je taj event? Što to podrazumijeva? Što se može očekivati? Okay. znači opet opet ću naglasiti ljudima kako to kod mene funkcionira. Uh, zato što kad se meni skrene pozornost u nešto ima uh, ima toliko informacija toliko svega ja sad zadnje vrijeme i uh, te stvari i kripto koji ćemo spomenuti vezano I za ovo uh, puno manje pratim nego prije baš mi se ne mogu imam toliko posla uh, hitnijeg <laughs> da. da i doslovno sam rekao bogu samo mi kad je važno nešto upiknemo i ima tih par kanala koji su vrhunski, numerologija, astrologija, to sve, ali baš ono, rastura vrhunski su i koje ja popratim, ali ono, ne pratim redovito, nego nevam, kako mi pukne. Nevam. I sami mi samo jedan put to iskočilo. Taj video od svih videa mi baš iskoči za, za tu temu. I uglavnom ono što, znači ovo nije moje tumačenje, ja zaista vjerujem u to je zato što mi je skrenuta pozornost na to, ali uh, astrološko tumačenje je za taj period da se su pokazatelji, inače, kad se takvi aspekti dogodi, dogodi se neki financijski krah. Svaki put. Znači, svaki put kad je bio takav aspekt, ja ga ne znam tumačiti i ja ne znam ni koji je, to meni nije važno, ali svaki put je bila neka financijska kriza ili krah. Na to možemo nadovezati što se spominju da se u nekim državama u svijetu vraća maske i da se mm -hmm. pokušava to... Pokušava se ponovno reciklirati. Da, da se, pokušava, mjere. da se to sve pokušava vratiti nazad, reciklirati. Tako da ja smatram da taj Black Swan, ako se dogodi, da će biti povezane... Crni labud. Da, crni labud. Između Ima. 11. i 9. i 1. 10. Da. Znači, ako ljudi ne znaju što znači crni labud ili black swan, to uh, u prijevodu znači neočekivani crni događaj. Mm. Ukratko. Nevezano ne za, za temu. Black swan je bio 11.9.2001. kad su pali blizanci. Mm -hmm. To je isto black swan. Black swan je i morona. To je isto black swan događaj zato što je uzrokovao zatvaranje, pad ekonomije i tako dalje. Tako da ljudi imaju okvir što znači Black Swan. Ima i White Swan. White Swan je suprotno, znači nešto dobro. Mi ćemo doživiti White Swan, jer nakon Black Swana... Idemo ja doći... biti White Swan. White Swan, <laughs> tako je. Znači, taj White Swan će biti taj transit bogatstva, ono što sam pričao prošli. prošlom, ne ovaj, bio ja bi prošli podcast. Kratko samo ću se referirati na taj dio. Znači, uh, moguće je da se dogodu velike poremećaji i promjene u svijetu financija i moguće je da nam se pokuša pogurat pandemijski ovaj dio. Um, po mom mišljenju, taj pandemijski, taj dio neće više uspjeti. I mislim da je to, to je izgubilo snagu i da je izgubilo uh, inerciju u suštini. I da to vraćanje svega toga zapravo ne služi da nas se zarobi, uh, nego da nas se osvijesti. Zato što ono što sam rekao, moja teorija je, um, počinje se slagati sa drugim ljudima, je da the good guys are in control, odnosno da su dobri momci kontroli, i da ovo sve što proživljavamo je za svrhu buđenja. Ja sam mogu ljudima koji su tek tu svježi u tome, ja mogu razumjeti da njima to nije jasno, da je to njima čudno kako ćemo ti pričaš, pa vidiš da kao, ali da bi mi izgradili novi svijet, stari svijet mora past. To što će se iskoristiti pandemija, krah financijskog, to je dio priče koje mi moramo proći, to je uloga mračnih koju moramo na kraju krajeva jel Tako da, uh, ono što sam prije spominja ljudima, ja bi uvijek bio spreman sa nešto kešovine sa strane, uh, srebro, zlato, tko može, kripto, kako mm -hmm. ko zna u šta investira, 99% će ga propast planirano. Tako da, bez panike, bez paničaranja, ali da ljudi imaju svijesti, kada se to dogodi, ako se dogodi, znači ovo su astroški aspekti, to ne garantira događanje, nego su aspekti da je vrlo izgledno da se dogodi, da ako se znači, to dogodi, da ljudi ne ispaničara, nego da skuže, aha, to je dio procesa, pripremio sam se laganoću. Znači, ljudi koji prati, koji su svjesni, će li po laganini, koji ljudi koji treba trgniti to, njih će to trgniti. To i služi tome. Mm -hmm. Da oni koji i dalje ne razumiju, još nisu došli do te svijesti što se to događa, da stanu šta se ovo događa. U zadnjem smo podcastu pričali, jedino kad udreš čovjeka po novčaniku, kad on utira karticu i bankomak ne radi, njemu Onda. će teku doći. Mm. Ili onaj ekstremni drugi slučaj uboda Aha. Kad dođu nuspojave pojave, kad mm -hmm, dođu problemi, bolesti. Mm -hmm. bolesti i sve ostalo, onda će doći u glave. Jer mi smo se stvarno toliko trudili i ljudima nemojte to raditi, mm -hmm. tu nešto, nešto ima, potencijalno je opasno. Mm -hmm. Bilo je i doktora... Pričekajte barem ono malo razumna, da, pa ne bilo drugih, bilo je drugih doktora i znanstvenika, vrlo cijenjeni, koji su rekli da to samo ubijstvo, da se mm -hmm. ne ide, to su bili puno direktniji i prognoze su davali koje ispadaju točne, ovaj... Je, sve Ali... se više o tome priča i na ono nekim čak, ajmo reći, mainstream kanalima pa, na YouTube. Sad, dolazi, spojao, sad ono, eh? dolazimo do toga, zato što je to sad proces buđenja. Ne može se ostatka. više sakriti to, mislim. A i se Sad da. Je, mora se dogoditi taj proces buđenja uh, tih ljudi koji nama u prvom valu nismo. To je taj drugi val buđenja mm -hmm. koji smo pričali. Prvi val je bila morona. Probudila je nas, mm -hmm. duhovno sad osvješta, kako ko je to nazvali, ne te Aj, termine. Moraš neke tragatelje, Ej, istine. Eh. I tebe je to potaknulo da snimaš, recimo. Da. Kanal, mene je krenulo, ja kaže idemo. <laughs> ja sam krenio u isceljivanja online, masu ljudi krenulo. Mm. To je bilo za nas. Da. Prva faza buđenja, moro ne bila za nas. Druga faza buđenja, financije, nuspojave. nos pojave, za ove što tvrdo spavaju. tako <laughs> je, to je za, za ove što tvrdo spavaju, da, da, ono, pa čekaj, pa ovi svoji, ovi što smo izvali luđacima. Na kraju su o, pravo izpali. A što, <laughs> Jebate, ledu, što su ono... Kako nisu, Znači, ono nisu sve pravu. Mm. I sve što se to događa, to sam par puta spominja ljudima. Što će biti jako krucijalno za preživljavanje društva i civilizacije. Kad to krene, da ne krenemo u osudu i mržnju ljudi koji su odabrali drugačije. Znači, ti ljudi iz nekog razloga nam nisu vjerovali, i odabrali su napraviti to što su napravili. To je njihova odluka. I nažalost neki su teško nastradali i, i nisu više ni s nama i tako dalje. Znači tu nema osude, tu ne bi trebalo biti osude, tu bi trebalo biti ljubavi. Mm -hmm. Da ti nekome ko se tek ili je oštećen tim ubodom pripravkom, ili je izgubija sve na, na, na računu ili šta god, pa da ga zagrliš i kažeš znam da ti je teško i ok je ćemo zajedno Znaš, a ne ja vidi ja sam bio u pravu šta si ti a to se danas nažalost mene to malo rastužuje frapira ljudi koji sebe zovu probuđenima ističu se hvalisaju se sa slikama i onda ovce budale kreteni nisu naslušali. slušali pa kako si ti probuđen Mm -hmm. koji kako je to... ti voliš sva živa bića, ali koji, koji je to nivo... Boga? ali koji je to nivo probuđenosti di ti ne vidiš mm -hmm. da je taj netko donio odluku iz vlastitog straha mm. i da je bio u paraliziranom stanju. Kako možemo nekoga, kako možeš ili malo dijeto sudi zato što je u strahu od čudovišta? Mm -hmm. Ti ljudi imaju isti strah. Kako je koliko je malom djetetu, a, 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 čudovište ispod kreveta stvarno, tom čovjeku ili toj ženi je bilo stvaran strah da će izgubiti posao, da neće prihraniti obitelj. Da, ili da će umriti od toga ili da će on zašto zaraziti svoju baku ovo ono što je bilo ono, svega to, je bila, i to je bila velika da. psihotična histerija hmm. ali ti ljudi su imali podlogu za to kako možemo mrziti nekoga? Kako ja sa ovim znanjem, sa Da, zato ja ovdje pitam moje goste kako možemo pomoći tim ljudima. Ona pomoć bi na bilo koji način. Ne ono, vidiš kako smo mi bili u pravu. Jedino, jedino radom na sebi mm -hmm. i osvještavanjem. Jer ako ljudi i drugi vide na meni promjenu, znači, kojim, ono, da sam ja napravio neku promjenu da, da mi to ide šta god da je, onda će se ljudi pitati, ok, šta si ti napravio? Zašto je to kod tebe tako drugačije? I ono što mi ultimativno ovaj, možemo napraviti jedni za druge je upravo to, raditi na sebi da imamo kapacitet voljeti drugoga. Znači dok god smo, zato su ta Balkana, Balkanama, sva ta istiljenja, sve, o, što, sve što smo ovo pričali i što se raditi, što smo radili, što se tek raditi, što se tek događati, zato je to sve važno. Da ja nisam iscijelio sebe, ja ne bi radio ovo što danas radi. Dan danas iscijelio. Nisam ja potpuno iscijelio. Ima na meni još posla, ali sam adekvatno da mogu dalje. I tek kad izgradimo taj kapacitet, odnosno kad iscijelimo u sebi to sve što trebamo iscijeliti, što stvara mržnju u nama. Znači trauma. Najbanalnije naj naj, naj je kao djeca smo doživjeli trauma. Bilo da su nam roditelji bili agresivni, bilo da smo proživjeli ratna stradanja, što god da je, istraumatiziralo nas je. I zbog toga smo u manjku ljubavi, u višku mržnje i straha. Izoliramo se, stiskamo se da nas neko vani ne povredi. To je zapravo najnormalniji obrembeni ego mehanizam koji nam služi za preživljavanje. Da ne budemo a, automatski otvoreni van, jer se bojimo da će nas nekod ćemo. Isto kad ti mm -hmm. srce od e, ljubavnih povreda što je ljudima ti su često tema, onda se zatvoriš da, više po ne vjeruje. Molim te, nemoj me povrijediti, rado ću biti sam. Kao, tako no. je, i tako je i ovdje. Ista je stvar, znači raditi na sebi, na svom mm -hmm. isciljenju, da se naše srce otvori, da bi mogli mi drugo srce otvoriti, a ne nasilu, nego zagrljajem, ljubavlju, viđenjem, pružanjem svoje ljubavi. Tako je. Vidim da patiš. Svoje Vidim da te to ozlijedilo. Mm -hmm evo ti informacija, možda ti može pomoći. Mm -hmm. Zato je recimo, kad smo spomenuli ubode, prije godinu dana sa njima napravi iscjeljivanje od uboda. Mm -hmm. Jako malo ljudi je to iskoristilo. Nije trenutak. To je meni ono što je meni kad sam pita Boga, ok, šta će, s tim, kad će to? Nisu tvoja posla. Mm -hmm. Ti to napravi, snimi meditaciju, stavi to na stranicu i to to. I meni isto to šokiralo sam, mislila sad će to biti navala. Naš ljudi će vidjeti da postoji način za isciljenje. Da. I ne znam hoće li, možda hoće jednog dana. Kad se to pročuje, kad ljudi kad dođu, kad, kad to na televiziju HRT-u kažu, e gledajte, naš, ono, imamo problem, Houston, vi imate problem. Možda će tek onda, a možda neće ni onda. Da. I nije na meni da preispitujem to, ne ni ni preispitujem Božu volju. Ja sam svoje napravio i, uh, i svak može napraviti maksimalno, može informirati. Što će neko drugi napraviti? To je zaista, zaista jako individualno. Da. Jako mi se svidjela ta poanta o ljubavi. Uh, gledala sam nedavno jedan kratki video na YouTube-u, našli su nekog uh, jogija koji živi u uh -huh. Himalaji. Ono vidiš kada je svet, ono, ono srce od čovjeka i, i kako je glavna poanta, pitaju ga... Uh, kao kako, kako doživit samo spoznaju kako se kao vratit Bogu jel, kaže on ne možemo se vratit Bogu dok ne, se kaj... ne volimo svako živo biće mm -hmm. sam svako živo biće ne samo ljude, biljke, životinje sve